Svak im rad ima dar, ako ništa svira bar. Svak im rad ima dar, ako ništa pjeva bar. Svak im rad ima dar, ako ništa crta bar. Svak im rad, svak im rad, za dobrotu ima dar. Svak im rad ima dar, ako ništa svira bar. Svak im rad ima dar, ako ništa pjeva bar. Svak im rad ima dar, ako ništa crta bar. Svak im rad, svak im rad, za dobrotu. Lijeva ruka gore, desna noga, lijeva noga, jedan, dva, tri, hop, desna ruka gore, lijeva ruka gore, desna noga, lijeva noga, jedan, dva, tri, glava, ramena, koljena i stopala. Glava, ramena, koljena i stopala. Oči, uši, usta, nos. Glava, ramena, koljena i stopala. Glava, ramena, koljena i stopala. Glava, ramena, koljena i stopala. Oči, uši, usta, nos. Glava, ramena, koljena i stopala. Sretan ti udari dlano dlan. Kad si sretan ti udari dlano dlan. Kad si sretan kad želiš drugi bijeli cvjeću put. Kad si sretan ti udari dlano dlan. Kad si sretan ti uzgetaj sanji prstima. Kad si sretan ti uzgetaj prstima. Kad si sretan i kad želiš drugi bijeli cvjeću put. Kad si sretan ti uzgetaj prstima. Desna ruka gore, lijeva ruka gore. Desna noga, lijeva noga, jedan, dva, tri, skok. Desna ruka gore, lijeva ruka gore. Desna noga, lijeva noga, hajmo malo brže. Glava, ramena, koljena i stopala. Glava, ramena, koljena i stopala. Oči, uši, usta, nos. Glava, ramena, koljena i stopala. Kad si sretan ti potapši koljena. Kad si sretan ti potapši koljena. Kad si sretan i kad želiš drugi djevic reču. Kad si sretan... Draga djeco, poštovane kolegice i kolege, hvala vam što ste danas došli u ovako velikom broju u Bošnjačko-nacionalnom vijeću. Ja sam predsjednica Odbora za obrazovanje na bosanskom jeziku pri Bošnjačkom nacionalnom vijeću. Povod našeg današnjeg okupljanja jeste Dječja nedjelja. Obilježavanje Međunarodne nedjelje djeteta predstavlja način da se ukaže javnosti na potrebu i obaveze poštivanja djeteta i na zaštitu dječjih prava. Među najvažnijim pravima koji se tiču djeteta jeste obrazovanje na svom maternjem jeziku. Svaka djevojčica i svaki dječak ima pravo da se obrazuje na svom maternjem jeziku. Dječja prava su osmišljena tako da bi se zaštitila ličnost svakog djeteta, jer svako dijete je sopstvena ličnost i nikomu ne smije je ugroziti. Mi kao Bošnjačko nacionalno vijeće
smo tu da obezbijedimo maksimum ostvarivanja vaših dečijih prava. Pravo na obrazovanje na maternjem jeziku je jedno od najvažnijih prava kojima se mi u Bošnjačkom nacionalnom vijeću bavimo. Maternji jezik je onaj jezik na koji vi sanjate, pričate, igrate se, odnosno jezik s kojima se svako dijete i svako od nas identifikuje. Zato je, draga djeco, mnogo bitno da očuvate svoj maternji jezik. Bošnjačko nacionalno vijeće je danas pripremilo prigodan program. Vi ćete imati priliku da pročitate na karticama o svojim pravima. Ali prije svega, opet hoću da naglasim da je vaše najvažnije i najznačajnije pravo, pravo na maternjem jeziku. Dakle, Bošnjačko nacionalno vijeće pripremilo je jednu likovnu radionicu kroz koju ćete se vi malo bliže upoznati sa svojim pravima. I opet naglašavam svojim pravom na maternjem jeziku. Ovom prilikom bih htjela da se zahvalim vama, vašim roditeljima, vašim nastavnicima, odnosno učiteljima i učiteljicama i direktorima koji su sa teritorije grada Novog Pazara, opština Tutina i Sjenice poslali djecu da učestvuju u jednom ovako značajnom projektu koje je Bošnjačko nacionalno vijeće organiziralo. Hvala vam i još jednom dobrodošli. Dragi nastavnici, dragi roditelji, draga dječice, selam aleikum i dobar dan. Ja sam Jasmina Curić, predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Bošnjačko nacionalno vijeće je institucija koja se bori za ravnopravnost prava sve djece. Za razliku od vaše škole, gdje svakog dana učite, slušate vaše učitelje, nastavnike, gdje vam nekada bude pomalo i dosadno, Bošnjačko nacionalno vijeće, ova institucija zapravo radi za vas u smislu da se borimo za prava i za ravnopravnost sve djece. Šta je za vas važno? Važno je da danas shvatite i da znate da svako dijete pri svom rođenju ima svoja prava. Ta prava su definisana Konvencijom o zaštiti prava djece, to je međunarodna konvencija i vi treba da znate, čak nekada i da vašim roditeljima to kažete, da vi samim rođenjem stičete prava koja su u nekom smislu prava prije svega da ste djeca do svoje 18. godine, zatim stičete pravo da živite sa svojim roditeljima i posebno je važno da znate da je to konvencijom definisano, da imate pravo i da je zabranjena diskriminacija. Nadam se da mnogi od vas znaju šta to znači diskriminacija. Diskriminacija je da su sva djeca podjednako važna, bez obzira da li su crna, plava, da li su bijela ili crna, da li su siromašna ili bogata, da li su pametna, da li su bolesna, sva djeca su ravnopravna. I to je dobro da vi znate i dobro je da znate da imate pravo na obrazovanje na svom maternjem jeziku. Maternji jezik je zapravo onaj jezik koji govore vaše majke. Važno je da znate da svako dijete treba da bude ponosno na svoj maternji jezik, jer maternji jezik je najljepši jezik na svijetu. Mi se ovdje u Bošnjačkom nacionalnom vijeću zapravo borimo za ta prava, borimo se za prava da svi budete ravnopravni u školama, u porodici, u društvu, na ulici. Važno je da znate da treba da budete ponosni na svoju tradiciju, svoje porijeklo, svoj jezik, svoju kulturu, svoju historiju, jednom riječju na svoj identitet. Znajte da sve ovo što sam nabrojala zapravo predstavlja vaš identitet. Ovom prilikom, u ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća, svoj djeci svijeta, posebno djeci Sandžaka, a posebno vama koji ste danas ovdje naši najdraži gosti, želim da čestitam Dječju nedjelju
i još jedan puta uz poruku da budete ponosni na svoju tradiciju, svoje porijeklo i svoj materni jezik. Sa ovim bi počela likovna radionica. Ja predlažem da se koleginici i kolege odluče jedan dio djece da ostane da radi u prostorijama vijeća, a jedan dio na štetelajima i platou ispred vijeća. Pa vi sami odlučite kuda ćete sa svojom djecom. Svaki mrav ima dar, ako ništa svira bar. Svaki mrav ima dar, ako ništa pjeva bar. Svaki mrav ima dar, ako ništa crta bar. Svaki mrav, za dobrotu ima dar. Svaki mrav ima dar, ako ništa svira bar. Svaki mrav ima dar, ako ništa pjeva bar. Svaki svaki mrav za dobrotu ima dar. Svaki mrav ima dar, ako ništa trči bar. Svaki mrav ima dar, ako ništa skače bar. Svaki mrav, svaki mrav, za dobrotu ima dar, za dobrotu ima dar. Desna ruka gore, lijeva ruka gore, desna noga, lijeva noga, jedan, dva, tri, hop, desna ruka gore. Lijeva ruka gore, desna noga, lijeva noga, jedan, dva, tri. Glava, ramena, koljena i stopala. Glava, ramena, koljena i stopala. Oči, uši, usta, nos. Glava, ramena, koljena i stopala. Glava, ramena, koljena i stopala. Glava, ramena, koljena i stopala. Oči, uši, usta, nos. Glava, ramena, koljena i stopala. Kad si sretan ti udari dlan od dlan. Kad si sretan ti udari dlan od dlan. Kad si sretan, kad želiš drugi vjerit sreću tu. Kad si sretan, ti udari dlan od dlan. Kad si sretan, ti uzgetaj sanji prstima. Kad si sretan, ti uzgetaj prstima. Kad si sretan i kad želiš drugi vjerit sreću tu. Kad si sretan, ti uzgetaj prstima. Desna ruka gore, lijeva ruka gore. Desna noga, lijeva noga, jedan, dva, tri, skok. Desna ruka gore, lijeva ruka gore. Desna noga, lijeva noga, hajmo malo brže. Glava, ramena, koljena i stopala. Glava, ramena, koljena i stopala. Oči, uši, usta, nos. Glava, ramena, koljena i stopala. Kad si sretan, ti potapši koljena. Kad si sretan, ti potapši koljena. Kad si sretan i kad želiš drugi vjerit sreću. Kad si sretan, ti potapši koljena. Kad si sretan, najtiše što možeš, reći ura. Dobro, ako je to tiho, šta će sad biti?
Kad si sretan, šapni u rad. Kad si sretan i kad želiš s drugim dijelim sreću put. Kad si sretan, najjače što možeš, reci ura! Desna ruka gore, lijeva ruka gore, desna noga, lijeva noga, jedan, dva, tri, hop, desna ruka gore, lijeva ruka gore, desna noga, lijeva noga, jedan, dva, tri, skok! Bravo! Naj, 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 naj. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Mravku, travku, rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živi o, živi o, i sretan nam bio. Živi o, živi o, i sretan nam bio. Naj, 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 naj. Da nam sretno živiš ti, živiš ti, živiš ti. To ti žele drugovi, drugovi, drugarice. Živi o, živi o, i sretan nam bio. Živi o, živi o, i sretan nam bio. Jedan, dva, tri, hop, desna ruka gore, lijeva ruka gore, desna noga, lijeva noga, jedan, dva, tri, glava, ramena, koljena i stopala, glava, ramena, koljena i stopala, oči, uši, usta, nos, glava, ramena, koljena i stopala. Glava, ramena, koljena i stopala. Glava, ramena, koljena i stopala. Oči, uši, usta, nos. Glava, ramena, koljena i stopala. Kad si sretan ti udari dlano dlan. Kad si sretan ti udari dlano dlan. Kad si sretan, kad želiš drugi vjerit sreću tu. Kad si sretan, ti udari dlano dlan. Kad si sretan, ti uzgretaj sa njih prstima. Kad si sretan, ti uzgretaj prstima.
Kad si sretan i kad želiš i dijelit sreću tu, kad si sretan i pucketaj prstima. Desna ruka gore, lijeva ruka gore, desna noga, lijeva noga, jedan, dva, tri, skok. Desna ruka gore, lijeva ruka gore, desna noga, lijeva noga, harnula obrže, glava, ramena, koljena i stopala, glava, ramena, koljena i stopala. Oči, uši, usta, nos, glava, ramena, koljena i stopala. Kad si sretan ti potapši koljena, kad si sretan ti potapši koljena, kad si sretan i kad želiš drugim dijelit sreću, kad si sretan ti potapši koljena. Kad si sretan, najtiše što možeš, reći ura. Dobro, ako je to tiho, šta će sad biti? Kad si sretan, šapni ura. Kad si sretan i kad želiš s drugim dijelit sreću tu, kad si sretan, najjače što možeš, reci ura. Desna ruka gore, lijeva ruka gore, desna noga, lijeva noga, jedan, dva, tri, hop. Desna ruka gore, lijeva ruka gore, desna noga, lijeva noga, jedan, dva, tri, skok. Bravo! Naj, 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 naj. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan, mravku, travku, rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živi o, živi o, i sretan nam bio, živi o, živi o, i sretan nam bio. Naj, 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 naj. Da nam sretno živiš ti, živiš ti, živiš ti, to ti žele drugovi, drugovi, drugarice. Živi o, živi o, i sretan nam bio, živi o, živi o, i sretan nam bio. Svaki mrav ima dar, ako ništa svira bar. Svaki mrav ima dar, ako ništa pjeva bar. Svaki mrav ima dar, ako ništa crta bar. Svaki mrav za dobrotu ima dar. Svaki mrav ima dar, ako ništa svira bar. Svaki mrav ima dar, ako ništa pjeva bar. Svaki mrav ima dar, ako ništa crta. Rotu ima dar, za dobrotu.